Ja se nadam da ovo, odnosno siguran sam da ovo nije zadnji projekt koji smo zajednički realizirali i da ćemo da tako u budućnosti još više projekata pripremiti koje ćemo predstaviti ne samo ovdje u Subotici, nego i kod nas u sebi. Eto, s tom željom, s tom nadom, želim da kako autoricama puno uspjeha i u budućim istraživanjima, i Hrvatskom narodnom vijeću i Demokratskom savezu Hrvata Vojvodine želim puno uspjeha u poslovima koje oni jako, jako dobro rade, a koje mi pratimo preko interneta i izdanja koje nam dostavljaju. A vama svima evo želim puno osobne sreće, zdravlja i nadam se da ćemo se još u nekoj prigodi predstavljanja neke knjige ili u nekoj drugoj prigodi vidjeti ovdje u ovoj doista prekrasnoj dvorani. Hvala vam lijepo na pažnji. Daruje vam sliku sa temom naših salaša koja će vas podsjećati na prevaziranje njegovu pažnju. Ja zahvaljujem na poklonu, naši poklon su ostali u autu.